Dragi mališani, Dječja televizija odlučila je posjetiti jedan atletski klub kako bi doznali malo više o kraljici sporta, atletici. Atletika je jedna od najraširenijih sportskih grana, a obuhvaća trkačke, bacačke i skakačke discipline. Mi smo posjetili atletski klub aviokarte.hr gdje su nam polaznici pokazali i objasnili što sve rade te kako se pripremaju za natjecanja. Koji sport treniraš? Atletiku. Atletiku. Kakav je to sport atletika? Što vi sve radite na atletici? Pa radimo metodiku ubrzanja. Prije treninga se uvijek razgibavamo i onda ponekad vježbe izdržljivosti i svakakve druge. Franka nam je otkrila kako joj se sviđa atletika i da je to lijep sport. Iako još nije išla na natjecanja, priprema se za njih. A rekla nam je i kako. Radim trening sa svim drugima i prije nekoliko treninga prije natjecanja imamo neke pripreme. Kada se zagrijamo, rastegnemo i napravimo metodiku ubrzanja, radimo to što nam trenerica kaže i onda nakon toga možemo se malo podružiti. Zanimalo nas je kako se Franka odlučila baviti atletikom. Tata mi je atletski trener, on radi sa starijom djecom, pa sam i ja željela isto trenirati atletiku kao on. Atletika je započela kao sport na otvorenom, te su se natjecanja odvijala u skladu s vremenskim uvjetima. Danas je uobičajeno da se atletičari tijekom zimskog perioda pripremaju i natječu u zatvorenim prostorima, atletskim dvoranama. Robert nam je rekao što oni rade u svom atletskom klubu. Zagrijavamo se, trčimo, idemo na natjecanja. Da li si već bio na nekom natjecanju? Je. Na kojem? Na krosu u Vinkovcima, u Varaždinu, Čakovcu, Bundeku i tako. Znači li bavljenje atletikom samo red radi disciplina ili si mogu dati i oduška? Pitali smo Roberta, druže li se zajedno i kako im je na probama? Družimo se puno, inače na probama nam je super. Klara je također članica atletskog kluba, ima 14 godina, voli atletiku, a rekla nam je i što sve rade na treninzima. Zagrijavanje, skokove. Zanimalo nas je može li svatko trenirati atletiku i da li je potreban neki poseban talent da bi trenirali ovaj sport. Pa mislim da može to baš svatko. Lično, da li su ti treninzi naporni? Pa neki jesu, a neki nisu. Koliko često imaš treninge? 4 puta tjedno. Ana je sudjelovala na brojnim natjecanjima. Koje je mjesto osvojila te kako to izgleda u oči natjecanja, odlučila je podijeliti s nama. Bila sam 12. na prvenstvu Hrvatske. Super, i kako je to izgledalo? Daj mi ispričaj kako si se pripremala prije samog natjecanja. Prvo sam išla na zagrijavanje, rastrčavanje koji svaki trening i onda prije natjecanja sam malo imala tremu, ali sve je to brzo završilo. Osim što treba imati puno volje i kao što smo čuli vremena, zanimalo nas je i koja nam je oprema potrebna kako bi se bavili atletikom. Atletske tenisice, tajice i neka majica. Iako im treninzi oduzimaju dosta vremena preko tjedna, svi jako vole sport kojim se bave. Odlaze na treninge i natjecanja što iziskuje dosta vremena i odricanja, ali im donosi i osobno zadovoljstvo te se tako bolje osjećaju. Evo što su nam poručili polaznici atletskog kluba. Dragi gledatelji Dječje televizije, možete nam se pridružiti u atletskom klubu Aviokarte i lijepo ćete se zabaviti. Slobodno nam se možete priključiti i rado vas očekujemo. Pozivam vas da dođete i vi u klub aviokarte.hr i počnete trenirati atletiku. Bavljenje svakim sportom hvale vrijedno je i svatko od nas dio svog slobodnog vremena trebao bi odvojiti za sportske aktivnosti. Kao što kaže poslovica, u zdravom tijelu zdrav duh. Pozdrav!